Kvarner je ponovo zadesilo veliko nevrijeme. Nakon tuče i snažnog vjetra prije dva tjedna, danas je na red stigla obilna kiša. Na području Liburnije bujične poplave. U Lovranu je palo oko 77 mm kiše po četvornom metru, u Pobrima 140, a u Poljanama čak 200 mm. Potok Vrutki u Iki se prelio na prometnicu i dvorišta. Od jedan puta je s brda došla vela količina vodi i to potok nije mogao progutati, onda je bila cesta, sve. To je sve plivalo, evo, tu je bilo pol metra vodi. U vrlo kratko vrijeme obilna kiša potopila je Opatijsku Slatinu. Prišli su crni oblaki i počelo je dažiti, kako svaki put. Samo ovaj put je neki izgleda, neki ovi času čadelaju ova teh oblake, su otvorili ventili malo jače pa je padalo jako. Imam već neku godinu, ali nije nikad tako bilo. Bila je kataklizma, Bože, tek sad znam kako je onim jadnim ljudima u Slavoniji kad poplave više puta na godinu. Ovo se desilo sad i vjerojatno nikad više. Vatrogascima pune ruke posla, na teren su izašle dvije smjene. Evo, mogu reći da u ovom trenutku imamo preko 35 intervencija u toku. Dvije smjene smo digli smo ljude iz pripravnosti, pomažu nam svi DVD-i sa područja Liburnije i na sve strane smo od Opatije, Beprinca, Ikalo, nema područja u kojem smo bili. Nastala šteta tek će se zbrajati. Evo ovdje u Iki smo trenutno radili na ispumpavanju vode, prodala dosta u ljekarnu, to nam je malo bilo zahtjevno, tu su lijekovi, to smo sve dizali, pomagali i ispumpali, hvala Bogu, ispumpali smo. Uslijed obilnih padalina došlo do zamućenja izvorišta vode, pa se mještanima Male i Vele Učke preporuča obavezno prokuhavanje vode za piće. Pod crvenim meteoalarmom danas je bilo šire riječko područje. Obilne količine kiše praćenje grmljavinom pale su i u Klani, Kastvu i Viškovu, a slično vrijeme očekuje se i za vikend.